Krešimir Dvorski na biciklu je i zimi i ljeti. Prije 2 godine s kolegom je pokrenuo sustav javnih bicikala u Zagrebu, potom u Šibeniku, a odnedavno i u Gospiću. Imaju već 6.500 registriranih korisnika. Cilj im je izgraditi održivu ekoprometnu nacionalnu mrežu. Zapravo to više nije nekakav science fiction ili trend jednogodišnji ili za proljetnu sezonu kad se nose žute torbice i žute cipele, nego je to nešto što će sad trajati barem do 2020. godine i u skladu je sa svim direktivama Europske unije. Ovo je jedna od 16 biciklističkih platformi u Zagrebu. Bilo bi i više uz potporu gradskih vlasti. Tako bi se dugoročno moglo povući više sredstava iz lokalnih blagajni i Europske unije. Slično misle u Slavonskoj Bor Plastici, koja proizvodi pročišćivače otpadnih voda po europskim ekostandardima. Već 2 desetljeća ovaj pogon hrani 30 obitelji. U modernizaciju strojeva ulaže se neprekidno. Ova nova proizvodna hala je ovdje od 2010. Tu smo učestvovali na jednom programu, u programu jel, gdje smo jedan dio sredstava dobili jel, za pokretanje nove linije proizvodnje. I evo, uspješno smo to implementirali, izgradili smo novi pogon i to nam je bio korak naprijed baš u vrijeme najveće krize oko 2010. Ovo je jedna od rijetkih tvrtki u Baranji koje najavljuju nova zelena radna mjesta. Ipak o proizvodnji vlastite električne energije još ne razmišljaju. Zato razmišlja Ljubomir Majdančić, jedan od pionira u korištenju solarne energije u Hrvatskoj. Prve solarne module i kolektore u vlastito dvorište postavio je prije 10 godina. Danas višak struje prodaje velikim operaterima. Izgradnja takve kuće po načelu održivosti skuplja je 16%, no troškovi stanovanja manji su za 13%. Takva se zelena investicija isplati nakon 8 do 10 godina. Jasno da time Hrvatska manje uvozi električne energije, a novac koji svi građani Republike Hrvatske plaćaju kao naknadu za obnovljive izvore energije ostaje u toj obitelji. Državni fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost i resorno ministarstvo ove će godine subvencionirati zelene projekte sa 600 milijuna eura. Hrvatska trenutno uvozi 35% električne energije. Smanjenje energetske ovisnosti otvorilo bi prostor za nove investicije i nova radna mjesta. Samo u Hrvatskoj bi se moglo otvoriti oko 30.000 novih radnih mjesta ako bi koristili fotonaponske module i solarne toplinske kolektore. To su radna mjesta u projektiranju, montaži, održavanju, proizvodnji fotonaponskih modula. Svjetske sile ulažu milijarde dolara u primjenu obnovljivih izvora u industriji. A mala Hrvatska barem ima dovoljno sunca, vjetra i vode. Stoga bi vrijedilo vjerovati najavama Ministarstva zaštite okoliša o otvaranju 80.000 radnih mjesta u zelenom sektoru do 2050. godine.